imala je najljepši osmijeh i kada nije glumila, izvajano tijelo i besprijekornu senzualnost. Bila je žena pred kojom je svaki muškarac ostajao bez daha. Bila je glumica, prvakinja Hrvatskog narodnog kazališta. Imala je 40 godina i onda otišla sa ovog svijeta. Ena Begović bila je hrvatska glumica. Rođena je 8.7.1960. godine u Splitu. Odrasla je u Trpnju, iz kojeg je sa nepunih 15 godina otišla u Dubrovnik, gdje je upisala gimnaziju. Živjela je u đačkom domu, gdje joj se nešto kasnije pridružila i sestra Mija. Slobodno vrijeme provodila je u ansamblu amaterskog kazališta Lero. Slučajno je kao maturantica sa svojih 18 godina statirala u filmu Okupacija u 26 slika reditelja Lordana Zafranovića iz 1978. godine. Tu ju je primijetio reditelj Ljubiša Ristić i ponudio joj manju ulogu u TV drami Ivan Goran Kovačić, a nakon toga i u filmu Luda kuća. Tako je Ena zakoračila u svijet filma, ali nije upisala glumu, već pravni fakultet, i to u Zagrebu. Ipak, nešto kasnije, na nagovor mnogih, upisala je i završila Akademiju dramskih umjetnosti, na kojoj je diplomirala 1983. godine. Tokom studija polako je postajala zvijezda u usponu, kako pred filmskim kamerama, tako i na kazališnim daskama. Prvu zapaženiju ulogu ostvarila je ulogom u filmu Pad Italije 1981. što je zapravo svojevrsni Zafranovićev središnji dio trilogije o ratu i revoluciji, koju čine još filmovi Okupacija u 26 slika i Večernja zvona. Taj film otkrio je svu Eninu ljepotu. Nalazila se na naslovnicama svih novina. Jedna od nezaobilaznih tema bila je i obnaživanje na filmu, na što je Ena odgovorila: "Nemam ništa protiv obnaživanja, ako to ima smisla i opravdanja. Istini za volju, radije se svlačim pred kamerama nego da me tuku." Uslijedile su manje i veće uloge u domaćim filmovima i serijama. Idemo dalje. Učitelj, Nepokoreni grad, Hoću živjeti, Hrvatski narodni preporod, Kraljeva završnica. Ipak, malo je to serija i filmova za nekog ko je puno obećavao. Iako je i sama vjerovala da će karijeru prije svega napraviti na filmu, kazališne su joj daske donijele i slavu i priznanja. Godinama nakon uloge u filmu Pad Italije, kako je i sama rekla jednom prilikom, odbijala je filmske uloge jer je imala loše iskustvo. "Moj filmski početak bio je vrlo buran, bilo je previše publiciteta, po mom mišljenju bezrazložno. Najviše su me slikali i intervjuirali kad sam najmanje radila, te sam postala popularna i prije nego što je Zafranovićev Pad Italije bio vani. To mi je dosadilo i jednostavno sam čekala neku pravu ulogu na filmu, jer mi je bilo dosta skidanja, slikanja i glupih intervjua. Kod nas glumice, a pogotovo glumci, u većini slučajeva malo paze na izgled i kondiciju, neki se doimaju tako zapuštenima kao da je stanje njihova duha ono što blista samo po sebi." Punih je 16 godina bila prvakinja Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. U tom je razdoblju odigrala više od 20 glavnih uloga, među kojima se izdvajaju Desdemona, Kontesa Nera, Barunica Castelli, Teuta, Ana Karenina i druge. Njena prva kazališna glavna uloga bila je u Ajaksaji Radovana Ivšića u režiji Vlade Habuneka. Na daskama koje život znači napravila je sve što je bilo moguće, a dala je svoj pečat kultnim predstavama i filmovima hrvatske i jugoslavenske kinematografije. Godine 1988. Ena Begović igrala je ulogu Barunice Castelli u Glembajevima, za koju je dobila Zlatnu arenu na 35. Pulskom filmskom festivalu za epizodnu žensku ulogu, no odbila ju je primiti jer je ona tu ulogu smatrala glavnom. Imala je tada 28 godina. Bio je to skandal i presedan, ali ona je imala jasne razloge. To je po njoj bila uvreda za Barunicu, ali i za glumicu. Ena je smatrala da je riječ o glavnoj ulozi i da bi se kao takva trebala tretirati na najuglednijoj dodjeli filmskih nagrada na našim prostorima. Bilo je to i vrijeme kad je Ena stasala u pravu zvijezdu. S popularnošću je došao i luksuz odbijanja uloga, što je često koristila. Navodno je u to vrijeme odbila i neke velike hollywoodske produkcije. Njena interpretacija Barunice Castelli bila je toliko upečatljiva da joj je slavni reditelj Georgi Parom 6 godina kasnije ponudio istu ulogu na daskama Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, u kojem je bila na stalnom angažmanu od 1983. godine pa do svoje smrti. Uslijedile su uloge u filmovima i serijama Balkan Express 2, Tražim srodnu dušu i Djevojčice sa šibicama.
Narednu značajnu ulogu ostvarila je u biografskoj avanturističkoj dramskoj komediji Čaruga. Godine 1990. okušala se i u dva strana filma, Povratak Arsena Lupana i Fatalno nebo. Pričalo se da joj je nuđena karijera u Hollywoodu, ali ona to odbila, riječima: "Ja ne mogu igrati na engleskom jer je jezik priroda glumca u onoj formi koja mene zanima." U intervju za jedan ženski časopis 1989. godine otkrila je tajnu svoje ljepote: "Spavam kada god stignem. Ne bavim se nikakvim sportom jer sam u tom smislu lijena. Jedina mi je gimnastika, kretanje od kuće do HNK. Prestala sam pušiti prije 5 godina, trudim se izbjegavati meso i jesti isključivo ribu, povrće i voće. Jedem tvrde sireve u ogromnim količinama, mrzim mlijeko i ne pijem alkohol. Samo ponekad po čašu bevande. Nikad ne pijem lijekove, već se liječim čajevima." 90-ih je više provela u kazalištu nego na filmu. Pojavila se tek u nekoliko filmova i serija: Sarajevske priče, I dok je srca, bit će i Kroacije, Ne zaboravi me i Kamčatka. 1997. godine uslijedila je uloga u filmu Treća žena, u kojem je Ena dobila ulogu požrtvovne, dobre, ali nezamjetne mlade žene, a zapravo je trebala glumiti neodoljivu hladnu ljepoticu koju ćemo pamtiti zauvijek. No, za tu je ulogu dobila i prihvatila najveću hrvatsku filmsku nagradu, Zlatnu arenu. Godinu dana prije toga Enin život se promijenio. Njen cjeloživotni strah od vožnje automobilom i avionom pretvorio se u stvarnost 5.6.1996. kada je skrivila prometnu nesreću. Na Jarunskoj cesti u 1.45 ujutro Ena je svojim automobilom oduzela prednost motociklisti koji je poginuo u strašnom sudaru, od kojeg su teške ozljede dobili suvozač poginulog motocikliste te Enin suvozač, tada mladi i perspektivni glumac 23-godišnji Đorđe Kukuljica. Zbog velikog šoka hospitalizirana je i izolirana od javnosti. Kukuljica je 3 sedmice bio u komi, oporavljao se mjesecima, ponovno učeći da hoda i govori. Krajem 1999. godine Ena je nepravomoćno osuđena na 8 mjeseci zatvora uvjetno na 3 godine i to, kako je navedeno u presudi, zbog neosuđivanosti i zbog skrušenog držanja za vrijeme suđenja. "Ne osjećam se krivom, ali suosjećam sa stradalim", tada je rekla Begović. Do kraja 20. vijeka ostvarila je još 3 filmske uloge, i to u filmovima Tri muškarca, Melite Žganjer, Agonija i Četverored. Video o najboljim ulogama Ene Begović pogledajte u drugom videu na našem kanalu. Sredinom 2000. godine Ena se udala za hrvatskog biznismena Josipa Radeljaka Dikana, s kojim je bila u dugogodišnjoj vezi. Svadba je upriličena u njihovom domu u Zagrebu, kada je glumica već bila pred porođaj. 2 sedmice nakon vjenčanja dobili su kćerkicu Lanu. Prve dane sa kćerkicom Ena i Josip su provodili u obiteljskoj kući na Braču. Društvo su im pravili Enina mama Tereza i Josipov sin iz prvog braka, 18-godišnji Leo. 15.8.2000. godine, oko 13:30, vozili su se na ručak kod obiteljskih prijatelja. Terencem je upravljao Leo, koji je zbog velikog nagiba terena u jednom trenutku odlučio prepustiti upravljač tati Josipu. U namjeri da zamijene mjesta vozača i suvozača, terenac je krenuo unazad i otklizio u provaliju. Na zadnjem sjedištu su bile Enina mama te Ena sa 1,5-mjesečnom kćerkom Lanom u naručju. Ena je uzaludno pokušavala izaći iz vozila, ali ono palo na nju i zadalo joj teške ozljede. I pored brze intervencije i transporta, Ena je podlegla teškim ozljedama u gliseru koji je te kobne noći jurio prema splitskoj bolnici. Za život njihove kćeri Lane liječnici su se nekoliko dana borili i ona je, na sreću, preživjela, kao i Enina mama. Lana je danas prelijepa djevojka koja neodoljivo podsjeća na svoju majku. Josip Radeljak je tvrdio da je njegov sin Leo ostavio mjenjač u položaju za parkiranje, no da je automobil imao serijsku grešku koja je prouzročila nesreću. Sudski vještak je potvrdio da je mjenjač ipak bio postavljen u položaj za vožnju unazad, odnosno rikverc. Radeljak je bez obzira na to tražio odštetu od proizvođača, koju naposljetku nije dobio. Bilo kako bilo, te kobne noći ugašen je život Ene Begović. Žene koja je te godine doživjela najbolje i najgore. Dolazak na svijet svoje kćerkice i svoj odlazak sa ovog svijeta. Bila je predivna sestra, na trenutke i prebrižna poput majke. Imale smo sličan stav prema životu i umjetnosti.
imala je X faktor i bila jedinstvena, istinska diva. Onako plavokosa, djelovala je romantično i nježno, ali posjedovala je veliku unutrašnju snagu, rekla je jednom prilikom njena sestra Mia. O njenom humanitarnom radu se malo zna. Njena sestra Mia otkrila je da su joj se prilikom igranja predstave u Los Angelesu javile dvije doktorice iz Vukovara koje su joj rekle kako je Ena finansirala njihovo školovanje. A Ena je o sebi govorila drugačije od onog kakvom su je mediji predstavljali. O meni se puno i vrlo često netočno govorilo, predstavljali su me kao seks simbol, a ja se takvom ne doživljavam. Izrazito sam zatvorena osoba. Nikad se izazovno ne odjevam. To naprosto ne volim. Kao djevojčica sam se, čitajući u knjigama i gledajući filmove, identificirala s nježnim, samozatajnim i krhkim ženama koje strpljivo čekaju i na kraju dobiju svoje muškarce. Često je bila meta filmske kritike. Neki su smatrali da je Enina istinska karizma zvijezde ostala ipak nedovoljno iskorištena jer stjecajem okolnosti nije glumila u ponajboljim hrvatskim filmovima. Dobila je i negativne kritike. Njenim vrlo tužnim odgovorom završit ćemo ovaj video. Možda će i meni, poput Sare Bernhardt, kad mi bude 60 godina, izdržli mi dotad, javno priznati da sam i dobra glumica.